Poštovani gledatelji, dobro vam večer, dobrodošli u emisiju Izdvojeno. Kako pronaći pravu osobu s kojom ćemo podijeliti svoj cijeli život? Tražimo li možda tu osobu ponekad na krivim mjestima i jesmo li možda previše izbirljivi? Na što posebno gledati? Samo su neka od pitanja koja ćemo večeras odgovoriti u emisiji Izdvojeno. Nekako možda najviše o ovoj temi zna moj večerašnji gost, fra Vatroslav Frkin. Fra Vatroslave, dobrodošli u Izdvojeno. Hvala lijepa što ste me pozvali. Mi ćemo početi molitvom da Bog pamet rasvijetli meni i vama koji postavljate pitanje s kojim razgovaram. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada i na času smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetom. Kako bijaše na početku, tako je sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Majko dobroga savjeta, moli za nas. Isuse, blaga i ponizna srca, učini srca naša po srcu svome. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Fra Vatroslave, evo još jedan put dobrodošli. Hvala vam puno na ovoj lijepoj molitvi na početku emisije. Prije nego što se dotaknem ovih nekih pitanja koje smo pripremili za naše goste večeras, dugo godina se bavite ovom problematikom, ovim pitanjima vezanim za brak, za samce, za veze. Pa otkuda to zanimanje? Koliko ste zapravo već u tome? Evo ga, u ljeti ove godine bit će punih 50 godina kako sam počeo raditi. Nisam ni mislio da ću s tom problematikom se toliko susretati. Bilo je to u Varaždinu 1971. kad sam jednu nedjelju posjetio jednu obitelj. Ja nisam došao da razgovaram sa bračnim parom, dakle roditeljima. Njima sam došao da razgovaram s njima, ali o djeci. Međutim, oni su okrenuli situaciju. Kad sam došao, djeca i roditelji, više djece su imali. Roditelji su, mama nije dala kolače tak dugo dok ja ne dođem. Ja sam rekao, iza ručka ću doći. Došao sam iza ručka, ali mama nije dala kolače. Zašto? Da je dala kolače, lijepi dan je bio. Ne, djeca bi pojela kolače prije i otišli bi. Njih ne zanima šta će tata i mama i ja razgovarati. Dobro, ja sam tu djecu poznavao. I kad je mama dala kolače, oni pojeli, otišli van. Sad su njih dvoje ostali i sad su oni počeli svoju problematiku muž i žena. Ta problematika do danas nije se ništa izmijenila. Dakle, kroz puni 50 godina iste probleme, iste muke imaju, dakle, bračni parovi. E sada, da bi ta zajednica ljubavi muškarca i žene, obitelj, opstala, potrebno su mnoga poznavanja. U stvari, najveći razlog tih katastrofa nije pokvarenost, kao što se onda sve prebacuje na to, nego je prvo neznanje hodanje, a drugo je nepripravljenost za brak. E, o tome ćemo pričati u našoj emisiji također. Sad mi recite kako evo konkretno radite, vi dnevno izdvajate, dakle u ovih pola stoljeća se skupili jako veliko iskustvo, razgovarali ste s mnogim parovima, znam da su brojke jako velike. Tu negdje između 15 i 20 tisuća parova je prošlo kroz ovo vrijeme. Onda ste se naslušali svakakvih priča. Svašta. Ništa me ne iznenađuje, znate. Zgodno je bilo kad sam 72. premješten iz Varaždina u Slavonski Brod. Prolazim Zagrebom i pitam patra Leona Lovrenčića, koji je već tada radio oko 30 godina sa mladićima i djevojkama, srednjoškolcima i studentima. Pitao sam ga, pater Leon, koji mi savjet dajete, jer ja sam do 2 godine
1970. do 72. radio sa djecom. Dakle, mališanima od 1. do 8. razreda. Sad sam znao što me čeka u Brodu. Da me čekaju srednjoškolci i studenti. I onda sam ga pitao, pater, koji mi savjet dajete, što mislite da bi bilo pametno. Ja sam se nadao da će on meni odgovoriti koje priručnike on koristi, koje priručnike bi dobro bilo da se njima služim za rad sa srednjoškolcima i studentima. On je meni odgovorio kratko. Nemoj se ničemu iznenaditi. Dakle, to sam bio šokiran. Dakle, sve što susrećeš kod mladih, nemoj se ničemu iznenaditi. Ja bi također i onima koji će danas krenuti ili se spremaju ili budu raspoloženi da rade s obiteljima, nemoj se ničemu iznenaditi, dodao bi ni ikojoj dobi. Ni mladima, ni srednjima, ni starima ne iznenađu se. I naoružaj se strpljenjem. Evo, kako vi konkretno danas radite? Znamo da vas ljudi u određenom dobu dana mogu dobiti na vaš mobilni telefon. Pa obično me mogu dobiti. Do sada sam imao, ja bi čitav dan bio na mobitelu, a onda ne mogu ništa drugo ni raditi. Zato sam donedavno imao da me se može od 9 do 10 navečer dobiti, čisto da se dogovorimo za jedan dulji razgovor, bilo prije podne, bilo poslije podne. Dakle, pametno je maksimalno uzeti 2, najviše 3 slučajeva. Zato mnogi su mi primijetili i ja sam pomakao sada vrijeme da me od 8 do 9 navečer mogu dobiti, da se dogovorimo kada bismo mogli jedan dulji razgovor imati. Evo, ja sam danas prije podne imao jedan razgovor koji nije puno trajao, ali puno informacija sam dobio. Dakle, već sljedeći mjesec dana mi je gotovo i prije i poslije podne sve mi je zauzato, da kako na blagdane ne radim, ni u nedjelju. Rekli ste mi da vas je zvala jedna gospođa od 60 godina koja bi se htjela udati. Ma nije samo ona, nego ima i drugi koje su i 50. Vidite, čovjek je ipak društveno biće. Ako ti je Bog dao poziv da ideš u svećeništvo, a da ideš u redovnike, to je poziv. Drugi poziv je u brak. I sadašnji papa, ali i papa koji je sad u miru, vrlo lijepo u mislima o obitelji govori o mladima, zaručnicima, dakle onima koji se spremaju za brak, kaže u 18. točki, to je zadnja rečenica, ne oklijevajte velikodušno odgovoriti na Gospodinov poziv, jer je kršćanski brak istinski poziv u crkvi. Dakle, tu je poziv mladiću i djevojci da sklope brak i ovo želja da imaju svoju obitelj, to je želja koju je Gospodin stavlja u srce i mladića i djevojke. I zato predzadnja rečenica je silno važna, a to je već mladiću i djevojci Benedikt XVI preporuča: u zajedničkoj molitvi ištite od Gospodina da čuva i poveća vašu ljubav te je očisti od sebičnosti. Pazite, kad smo mi to prije imali?
Ova knjižica je izašla mjesec dana prije nego je Papa Benedikt došao u Hrvatsku. U petome mjesecu 2011. On je u šestom mjesecu došao. A ovu poruku je on već 2007. dao. U sedam rečenica on je sažeo što bi trebalo najvažnije stvari za pripravu za jedan brak. I to mogu reći sretan brak. Dakle, taj poziv, povezimo ovu zadnju rečenicu sa prvom rečenicom gdje kaže Papa: ljubav muškarca i žene na početku je ljudske obitelji i par koji čine muškarac i žena svoj temelj ima u iskonskom Božjem nacrtu. Muškarac i žena je Božji nacrt. I tu uspoređuje postanak, stvaranje Eve od Adamovog rebra. Ja ću se tu odmah zaustaviti, ono što sam pročitao, ne znam prije koliko godina, kod našeg slavonskog pisca Antuna Matije Reljkovića. Dakle, on daje savjet u svom satiru. Oko 700 stihova je posvetio obitelji. I u tome savjetu kaže ženi: ako hoćeš vatru ugasiti, nemoj na nju drva stavljati. Vatra se gasi vodom. Ako ti je muž ljut, nemoj ga izazivati. Čekaj dok se ohladi, onda mu mirno reći što misliš. Dakle, to je savjet ženi. Muškarcu na temelju stvaranja Eve od Adamovog rebra. Ako imamo tu sliku pred sobom, kaže on ovako: mužu, tvoja žena nije stvorena od tvojih nogu. Dakle, glava, tijelo, noga, ruke. Dakle, nije ti stvorena od nogu da je od tebe uvijek pogažena. Gledajte odgovor na ovo što se danas mnogo govori, nasilje nad ženama. Pa to je već u 18. stoljeću, 1760. u satiru upozorava Reljković muža da bude čovjek prema njoj. E sad, kaže, nije ti stvorena od nogu da je od tebe pogažena. Nije ti stvorena od glave da se ne bi oholila na tobu. Nek je stvorena od rebra, od srca, da ju voliš. Pa to ne treba muškom tri put reći. Njemu je dosta dva put, jer rekao bi, muškarci su uvijek luđi za ženama nego one za njim. Kad dobivam dojam i kad saznam od muža da i žena je luda za njim, onda sam veseo. Da, evo, ovdje ćemo se malo sada zaustaviti. Vratit ćemo se na ono prvo pitanje s kojim smo započeli emisiju. Kada govorimo o samcima, što mlađim, što nešto starim, koliko je njih do sada, evo, što ste vi vidjeli kroz vaš rad i zbog čega je to tako? To je, višestruki su razlozi. Evo, ono što ja kroz 20 godina imam pred sobom, te starije mladiće i djevojke. Naime, 2000-ih, dakle prije 20-ak godina, ja sam se vratio u Zagreb iz kloštra Ivanića, tamo sam knjižnicu uređivao. I kad sam došao u Zagreb, meni se toliko povećao broj razgovora tih starijih mlađića i djevojaka, da sam ja počeo razmišljati, pa nešto treba za njih napraviti. Tada je već imao u Zagrebu kod Svetog Jeronima Don Ante Baković grupu tih starijih mladića i djevojaka. Dakle, u Hrvatskoj čini mi se da je prvi počeo tima izvjesnu pažnju, rekao bih od 25 do 50, 60, mladićima i djevojaka posvećivati Ante Baković. I on je iznio jedan porazujući podatak
da u Hrvatskoj postoji oko 300.000 mladića i djevojaka starije dobi. Oko 200.000 mladića, oko 100.000 djevojaka. Pitamo se gdje je još oni 100.000 djevojaka drugi. On tvrdi da je ti 100.000, što bi bio višak, što se ovi ne bi mogli ženiti, otišao na zapad. I on to smatra, to je naše bijelo roblje za zapad. No, sad neću u tu problematiku ulaziti. Nego ovdje, kad sam ja vidio kolika je navala i želja njih za razgovore, što napraviti, onda sam na Kaptolu sam tada bio kao knjižničar i arhivar provincije. Onda sam se s tadašnjim gvardijanom i patrom koji je tad vodio mlade, pater Zdravko, razgovarao, kod stola smo razgovarali. Ja sam im dao prijedlog, dobro bi bilo da mi nešto počnemo da te starije mladiće i djevojke skupljamo. I onda ste vi počeli na tim susretima. Onda sam ja počeo i što je čudesno, to je početkom 2002. Dakle, sjećan mjesec, dakle, na drugi semestar sam krenuo s njima. Evo, do prošle godine... Kada je korona sve zaustavila. Korona je sad sve zaustavila. I što ste vidjeli kod njih i kojim savjete mi ste tada davali dok ste radili s njima? Pa evo i sada jedan savjet u emisiji. Ovako je. S tim, dakle, došao sam do ovog zaključka, ali na temelju rada s njima, da sve djevojke koje su dolazile, one bi se sve udale. Ali kod dečki je kočnica jedna vrlo velika. Koja je to kočnica? Teško je reći koja je glavna kočnica. Ali više kočnica ima radi čega se ti mladići... Evo, na primjer, neka djevojka mu se iz grupe svidi. On krene s njom, ona ga eliminira. I sad ga tako presjeće da on prestane više. Strah ga je kak će s drugom, hoće li opet mu, bi rekli mi ovom kraju, košaricu mu i ona dati. Dakle, dalje, dakle, to je sigurno jedan od razloga da se boje. Drugo, muškarac po prirodi osjeća da za obitelj materijalni dio mora on sigurnost dati obitelji. Dakle, ono što je već kod stvaranja muško i žensko zapravo posljedice u trećoj glavi knjige Postanka, u znoju lica svoga kruh svoj ćeš jesti. Dakle, to u genima je muškarca da je sretan da može sebe, ženu i djecu materijalno izdržavati. To znači kuća, dom, zaposlenje. Žene je drugča situacija. Ženi je rađanje i odgajanje, to je njezino područje. I vidite, ako bismo mi suvremenim jezikom izrazili to, jedan nagon u čovjeku je povjeren muškarcu, drugi ženi. To se malo o tome govori. Dakle, dok dečko nema jednu izvjesnu materijalnu sigurnost, nema snage da i s djevojkom krene. A je li to opravdan razlog? Ja ne bi to smatrao opravdanim razlogom, jer djevojka će svoj dio doprinijeti, ali također, dakle, kad se njih dvoje zavole, ona je tu, već se postavlja kao pomoćnica njemu. Dakle, pomoć mu je, ali i onda on i kreativnije razmišlja, jer ima radi čega. Jer tu je sad ljubav, kako da on osigura, on će sve učiniti da ima ona sigurnost u njemu materijalno. S druge strane,
mladić očekuje od nje moralnu zaštitu. Uh-huh. Vidite, to je ovaj nagon za razmnaženje. Dakle, bračna ljubav koja je duševna i tjelesna, tu je pa muškarac o njoj ovisan. Prirodno je da je ona o njemu materijalno ovisna, kao što je prirodno što je on o njoj ovisan. Dakle, međuovisnost tu je nadopunjavanje. I sad vidite, za te dvije stvarnosti se moraju i jedno i drugo pripremiti. Djevojke, nažalost, veliki dio sa sela odlazi u grad, završavaju fakultete i ostaju u gradu. Ne vraćaju se, a veliki dio mladića ostaje na selu. Tako da imamo pusta sela od djevojaka. One su u gradu, bez obzira da li to Zagreb, Split, Osijek, Rijeka, dakle Zadar i drugi gradovi, one ostaju. Ali je li jedan od problema, tako ću reći, traženje savršenstva, možda osobito kod djevojaka kada se onako kaže traže princa na bijelom konju? Pa i to se ne bih toliko rekao. Znate, kad ona stvar je u ovome da se moraju svidjeti jedno drugome. Ako se oni svide jedno drugome, onda će njih dvoje, kad se zaljube i kad krenu, i zato je silno važno prvi koraci, da je i ona pripremljena, a i on za jedno lijepo hodanje. Zapravo tu se stavljaju temelji, nažalost, mogu reći preko 90%, tu se loši temelji stavljaju, jer mladi kreću pod utjecajem medija, pod utjecajem loše mode, kad se djevojka lijepo dotjera i duge haljine. Pa ona ko kraljica izgleda. U hlačama. Ja se sjećam, mnogo puta sam doživio, dolazi mi mladić i djevojka na razgovor i ja njoj kažem, molim te, daj se obući lijepo duge haljine ispod koljena, da budeš lijepa ko kraljica, dotjeraj se. A onda dečko upadne, pa i ja sam joj to govorio. Dakle, vidite, tu je sad jedan problem koji je jako prisutan. Mladić nije autoritet za djevojku. Ni ona nije autoritet za djevojku. I zato je silno važno da oni imaju ispravno gledanje, treba im pomoći. Vidite, a obitelj, jer je božanska ustanova, evo, čuli smo u ovoj prvoj rečenici, tu treba svoj dio doprinijeti crkva. I zato papa Ivan Pavao II. Već sada sveti, već 1981. u obiteljskoj zajednici obvezuje biskupe, svećenike, đakone, redovnike, redovnice da rade s obiteljima. Dakle, da ih pomognu. Dakle, svećenik, redovnik je po svojoj funkciji autoritet za obitelj. Možda će netko pitati, pa kak ti autoritet, pa ti nisi u braku, šta ti znaš o braku? Lijepo je to u autobiografiji. Nije u ovom dokumentu sveti Ivan Pavao, papa, odgovorio. Ali je o svojoj autobiografiji koja je izašla, ja sam nedavno molio da opet ju se izda jer je potrošena, dakle, rasprodana je, na 100. stranici kaže, ima mišljenja prema kome o braku mogu govoriti samo oni koji su u braku. To je direktno i neposredno svjedočanstvo. Ali vidimo da o braku govore i oni koji nisu u braku. Svećenik, redovnik, redovnica. Ništa zato. Oni dobivaju jedno, ovo je što muž i žena u braku proživljaju, to je dubinsko proživljavanje braka. A mi koji smo, nismo u braku,
mi dobivamo pastoralnu širinu. Da, upravo imamo vaš primjer koji ste 50 godina, dakle pola stoljeća u tim temama. Da. Moram vas pitati, spomenuli ste mi malo prije jednu zanimljivu stvar. Bitno je da se dvoje ljudi na početku svide jedno drugom. Što uključuje to sviđanje? Ovako je. To fizičko sviđanje, duševno? Dakle, ovako je. 30 godina sam radio da sam došao do dvije točke koje su meni jedna sigurnost u ocjenjivanju kad mi dođe mladić i djevojka. A to je prvo da su iste vjere, da su mi katolici. Drugo, da su suprotne naravi. Jedan otvoreniji, drugi zatvoreniji. Jer tako i kad gledam svoje roditelje, kad gledam sve okolo bračne parove, suprotne i Bog povezuje. Preslični ne idu skupa. Ovi suprotni si bivaju interesantni. To je duševna interesantnost. Bivaju si interesantni čitav život. I to je bogatstvo. Jer ljubav, ako je zdrava, ona raste. Pažnja, nježnost, zauzetost. Vidimo koji puta na ulici djeti baka, možda 70-80 godišnjak, kako se za ruke drži ko mala djeca. Znači, njihova je ljubav rasla. On, dakle, o tom. Nekada se dešava koliko su se voljeli da jedan za drugim nakon par dana čak i umru. Znate? Da, a bili su spremni u braku podnijeti žrtvu? Jesu li mladi danas spremni i znaju li uopće za to? Znate šta? Svi mladi, meni sad više, dakle, oko polovica mladi mi dolaze na razgovore. Bilo direktno da dođu k meni, bilo preko mobitela. Najviše zbog korone rješavam preko mobitela. I preko mobitela se fantastično može razgovarati, lijepo, otvoreno. Dakle, mislim da bismo krivi zaključak donijeli, ali da mladi nisu spremni na žrtvu. Jesu. Spremni su, ali tu žrtvu treba opravdati, obrazložiti. Dakle, oni su spremni i slušaju, ja bih rekao, skupe moje recepte do koji sam došao, ali ja imam tu kod pape, upravo kod Benedikta 16. Evo vam druga rečenica kako on gleda dalje na hodanje. Dakle, kaže ovako, naučiti ljubiti se kao par divno je putovanje. Molim, to on govori ne bračnom paru, nego zaručnicima. Dakle, mladiću i djevojci. Zadivljeno kako papa lijepo o tome razmišlja. Naučiti ljubiti se kao par divno je putovanje koje ipak traži zahtjevno vježbanje. E, svi bi prvi dio, a drugi dio ne. E, ne može. Jedno i drugo ide. E, sada, vrijeme zaruka. Temeljno je za izgradnju para, vrijeme je iščekivanja i priprave koje valja živjeti u čistoći riječi i gesta. Pazite, Benedikt 16. Ono što ja 40 i više godina mladima govorim u ovoj knjižici, radi ove knjižice bi me djevojke pojale, hodanje mladića i djevojke, usprkos njihovom protivljenju, ova knjižica već 8 izdanja je doživjela. Dakle, preporuka do vjenčanja ni za ruku i bez poljupca. E sad, koja je onda razlika između cura i mladića? Dakle, šta je kome teže, što je kome lakše? Zbog čega vas one baš pod navodnike ne vole zbog ove knjižice? Ne vole me zato jer tu se preporuče hodanje bez poljubaca. A njima je to teže. A one ne mogu smisliti. Zato bi me zdrobile. Koliko znadu biti bijesne. Ali ja ne odustajem od toga jer znam, praksa mi je pokazala. Evo, ima jedan film gdje se koji je 2013. snimila Hrvatska televizija.
pod naslovom Svaki dan dobar dan i moje prezime odmah se dobije tu emisiju. Ona je 2014. upotpunjena i preko 23.000 puta je već ljudi su ju gledali preko interneta, preko YouTube-a su ju gledali. Tu imam 4 para koji govore otvoreno, jasno, pošteno, ali i delikatno. O tom području treba govoriti i delikatno, ne prostački, što se često dešava. Dakle, tu se govori o hodanju. Prvi par je idealno hodao. Drugi, treći i četvrti par su imali muke. Ovaj idealni par je hodao zato idealno, jer ona je bila mjesec dana prije nego je dečka upoznala kod mene na pripreme. Ja sam joj rastumačio i moralno i medicinski. Vidite, taj dio svećenik mora poznavati medicinu. Kad sam došao 72. u Slavonski Brod, ja sam počeo sa parovima raditi. I onda sam vidio da mi treba poznavanje diferencijalno uz moral, što dobivamo na fakultetu mi bogoslovnom, treba poznavati diferencijalnu fiziologiju, to znači različitost muško-žensko, ginekologiju, urologiju i psihologiju. Što se uči iskustvom? E, upravo ovo što ste spomenuli, iskustvom, ja sam mislio da oni na medicini kad imaju fiziologiju različitu, da imaju vjerojatno i tu diferencijalnu psihologiju. Kad sam ja to spomenuo, jedna liječnica i jedan liječnik su o toj temi sa mnom razgovarali, čisto ovako slobodno, jer sam često kao dušobrižnik išao u bolnici, tako da sam na sve odjelje sa svima sam komunicirao. Ona mi je upala i kaže, najbolju psihologiju, tu diferencijalnu, različito muško i žensko, naučit ćete kad s bračnim parom razgovarate. Zato sam ja prvih godina, 72. treće, jako puno sati potrošio, ali to nije uzalud, na razgovore, da vidim kolike su te psihičke razlike muško-žensko. Ali i fiziologija je tu nezaobilazna, treba poznavati. Dobro. Nažalost, kažem, vrijeme nam brzo leti, ali ostalo nam je još kratko da vas upitam jednu jako zanimljivu stvar koju vi često u svojim knjigama pišete o tome. Napravit ćemo mi još jednu emisiju o čistom hodanju, o braku i ovom predbračnom vremenu. Zanima me zajednička molitva, dugi nježni razgovori i bračna čistoća. To su neka tri stupa. Pazi. To su tri točke koje idu u brak. A za hodanje idu prve dvije. Molitva, nedeljna misa, ispovjed, pričest i dugi i nježni razgovor. Zašto je to troje važno? To mora u temelje ići. A 90 i više posto ovu treću točku, bračno darivanje, koja je duševna i tjelesna ljubav, stavljaju naprijed. Koliko vi imate mladi da do vjenčanja hodaju da se ne drže ni za ruku i bez poljupca? Je, ali sad je korona gora još od mene. Mladići i djevojke 2 metra jedan kraj drugog i maska i rukavice. E, trebalo je 50 godina da korona dođe, ne? Da ih upozori. Dakle, prihvaćaju i mladi da se ovako hoda ni za ruku i bez poljupca. Ja gledam te mlade obitelji koji su to, nije uvijek bilo savršeno, koji su nastojali to provoditi, danas imaju sretne obitelji. To je meni najvažnije. Što će oni pljuvati pojedinci ili što će se boriti protiv mene, što će sa šakama na mene ići. Ne samo dečki, cura nedavno jedna, soba dvije šake. Šta ste vi to rekli mom mladiću? Dakle, ja se na to ne obazirem. Ali kad prihvate, kad sutra imaju sretan brak, ja sam sretan.
ali su i oni sretni. Primijetio sam da je ljudi, odnosno barovi o kojima vi pišete u knjižicama, da su relativno brzo ušli u brak nakon takvog hodanja. Tako je. Jer ta ljubav, kad se oni odreknu ikakvih tjelesnih nježnosti, od srce otvaraju. Ono što je lijepo rekao u ovome filmu, svaki dan, dobar dan, jedan kod jednoga para, kaže kad mi ona odlazi, kad su oni počeli hodati kak treba, on je nju molio daj da hodamo niza ruku i bez poljupca, jer je njemu muka bila. Kad bi takva muka bila, kad bi ju uzbuđivalo djevojku, onda bi ona bježala od toga. Ali je fiziologija žensko totalno drugčija nego muško. I kad je ona prihvatila da oni krenu, on je nju molio. Vidite, to je poštenje mladića. Ako mladić kaže da ga ne uzbuđuje zagrlje s djevojkom, ili nije normalan, ili laže, ja nemam trećeg tu odgovora. Ali kažem, tu je sad stvar i djevojke da bude pripravljena. To je upravo prvi primjer kako je djevojka poslušala. Odmah je uzela situaciju u ruke i on ju je prvi puta poljubio, znate kada? Nakon vjenčanja, rekla mu je ne u crkvi, kad su izašli iz crkve. Zato je bitno da se međusobno podržavaju, da budu tako zajedno je. Jaki, da budu zajedno jači. Evo još za kraj recite nam jednu poruku, dakle, za sve one koji se možda boje prići djevojkama, za sve djevojke koje možda traže neko savršenstvo, pa da se lakše ljudi upoznaju, pa da se i vjenčaju. Evo. Pa mislim da se djevojka ne nalazi u gostioni ili u kafiću, nego u crkvi i oko crkve, ali također i mladić. Da budu s Bogom povezani, dakle da krenu sa zajedničkom molitvom. Jer vidim sve drame, sve tragedije koje mi dolaze, bilo da su u rastavi, pred rastavom, nakon rastave, ako imaju sakramenat ženitbe, to je prvi uvjet, a drugo da krenu sa zajedničkom molitvom. Jer po zajedničkoj molitvi Bog se nastanjuje u obitelj. To je crkva 2000 godine propoveda i tako je. Jer je druga atmosfera kad se u obitelji moli, a bračni par koji zajedno moli, ne mogu posvađani moliti. Moraju se pomiriti, već imaju drugu točku, nježni razgovor. Dakle, ovo ide u temelje. A krov je bračno darivanje, ali nakon ženitbenog blagoslova, nakon vjenčanja. Tome ćemo posvetiti, kao što sam rekao, još jednu emisiju. Fra Vatroslave, puno vam hvala što ste bili moj večerašnji gost u emisiji Izdvojeno. Hvala lijepa. Poštovani gledatelji, ostanite dalje uz emisiju Izdvojeno. Moj sljedeći gost je gospodin Neven Kalinić, koji je osnivač hrvatske verzije internetske stranice Katsus. Naime, ta stranica služi za lakši pronalazak životnog suputnika. Pa evo, pogledajmo što kaže Neven, čemu služi točno konkretno Katsus stranica. Gospodine Kalinić, dobrodošli u emisiju Izdvojeno. Odmah na početku recite što je to Katsus, kakva je to stranica i gdje se rodila ideja za nastankom? Dobar dan vama i pozdrav vašim gledateljima. Pa, stranica je ideja potekla u Austriji 2005. godine od strane gospođe Kugler i njezinog muža. Mi smo 2015. pročeli u Hrvatskoj sa njihovom inačicom na hrvatskom jeziku za cijelu našu regiju, a kasnije se to proširilo i dalje. Recite nam kako konkretno funkcionira stranica. Evo, ja sam vidio kada netko uđe na katsus.org, postoji određena kartica, ako se ne varam, i za prijavu. Pa evo, kako se ljudi mogu upoznati, kako se prijaviti? Tako je. Dodajte na stranicu, napravite svoj profil. Morate opisati sebe kroz niz pitanja koje smo preuzeli od matične stranice i dodali neke naše, da biste potom mogli biti vidljivi drugim članovima na stranici. I tada kreće vaša avantura, nazovimo je tako, na stranicama Katsusa. I koliko je onih koji su već prošli kroz samu stranicu?
Pa kroz Kacus, što je znatiželje, što sa namjerom da ga zaista koriste, trenutno je oko 15.000 ljudi prošlo preko stranice. Dakle, jesu li to sve ljudi koji su uspjeli naći nekoga, kako već to ide? Nisu, nisu, naravno da nisu, ali ovaj, trudimo se mi da potaknemo što više članova da budu aktivni na stranici i dodali smo im puno mogućnosti kako da to rade, te pokušavamo kroz razne akcije, oglašavanja, pogotovo na novim platformama, privući što više i mladih, da jednostavno zajednica kao takva raste, a samim time će rasti i broj brakova. Recite mi, što kažu ono, evo, koji su bili tu na stranici, koje su povratne informacije, tamo se mogu pročitati određena svjedočanstva članova? Tako je, to je biti i razlog zašto radimo ovaj posao, žena i ja, zbog te jedne sreće koju ljudi, eto, nenadano nađu, pa pošalju dosta često sliku sa vjenčanja, zahvalnicu, poruku, bilo što, da jave se, i to nam jako puno znači. Stvarno, evo, ima i nekih članova koji su napisali svjedočanstva koja smo objavili na našim stranicama, i to je stvarno jedan predivan osjećaj kada vam se neko tako javi s jednom lijepom vješću. Da, ali evo, kao što smo rekli, tamo postoji određeni, naravno za one koji se prijave, određeni algoritam podudaranja koji onda preporuča vjerojatno drugu osobu. Kako to funkcionira? Ako se ne varam, i poboljšali se. Tu smo, recimo, postoje razlika između, svi se deklariramo kao katolici, ali neki to malo dublje prakticiraju, neki ne toliko, i baš smo sa tim išli u velike detalje da vam izbaci jednostavno pomoću tog algoritma sve koji dijele potpuno ista vaša uvjerenja, mišljenja, želje, i ne samo, ne ograničiti se samo na Hrvatsku, nego na sve naše članice. I ako mogu nadodati, sada i Amerika postala dio naše velike obitelji, s time da to otvara jako velike mogućnosti, i htio bi stvarno da se ljudi malo dublje i više s time pozabave, jer ljubav ne poznaje granice. Da, ljubav ne poznaje granice, simpatično ste to rekli. Kad govorimo o upoznavanju preko interneta, možda je to nekome tabu, naravno bitan je taj osobni fizički susret, no evo, internet nudi mnoge mogućnosti, pa je mogućnost ovoga, dakle nije to nešto loše, da tako ja kažem. Istina, ja se slažem s vama, pogotovo je ova prošla godina koja nas je s ovom pandemijom natjerala da sami promijenimo načine komunikacije, druženja, pa čak i tog prvog kontakta s nekime, i tu se vidi stvarno veliki napredak rušenja tih barijera, da je to nešto što je, ajmo reći, bauk ili nešto što se treba tajiti. Jednostavno, to je novo normalno. Sigurno imate i duhovno vodstvo, bez toga ovakve inicijative teško da mogu ići. Da, tako je, bez toga nikako. Imamo podršku u Austriji od biskupa emeritus Andreasa Lausa, i u Hrvatskoj radimo puno sa gospodinom Marijan Kraljem, prije veličasni Frkin dosta sudjelovao u radu u stranice, u smislu da se organiziraju druženja, što nakon mise, što na izletu, nije uopće postalo ni bitno, samo je bitan bio razlog da se ljudi druže. Nažalost, opet pandemija nam je oduzela tu mogućnost, sada se veselimo da će se to ponovo krenuti, a cijelo vrijeme prenosimo sa raznih portala informacije o hodočašćima, o ljetovanjima. Kursiljo nam je dosta važan u ovome svemu, koji imaju baš ljetovanja za samce, mlade ljude, starije ljude. Nije uopće ovo bitno, stvarno velika je zajednica, i svi bi htjeli pomoći nekako.
Evo, mi baš u emisiji govorimo najviše nekako o toj temi zašto je danas možda dosta ljudi koji imaju završene fakultete i pametnih i lijepih ljudi samo. Što vi mislite zbog čega je to tako? Pa evo, prvenstveno sami ste rekli, puno ljudi cilja na karijeru danas i zbog produljenog vijeka života, današnje očekivane dobi, puno ljudi konstantno odgađa. Budem, imam vremena, poslije ću, prioritet sada nešto drugo, a kasnije se jako teško odreknu jednog komfora kojeg su stvorili kroz sve te godine samačkog života i zatvaraju se polako u sebe, a prilikom potrage partnera ne slušaju niti sebe, niti svoj duh, nego se jednostavno navode možda nekim krivim stvarima, pa je to dosta često ode u nekakvu površnu avanturu ili nešto sličnoga. Promijenilo se dosta toga što se tiče upoznavanja samaca i evo, stvarno trudimo se to promijeniti da baš iz takvih razloga, evo, spomenuli ste algoritam, daje vam jednu mogućnost da baš pronađete nekoga za sebe. U redu, evo, gospodine Kalinić, puno vam hvala na ovim vašim riječima o stranici Katsus. Naravno, pozivamo sve naše gledatelje da ako žele, naravno, da kliknu, možda će baš upravo tamo pronaći svog životnog suputnika. Puno hvala na sudjelovanju u emisiji Izdvojeno. Evo, nakon naših večerašnjih razgovora, ostaje nam još vremena za pregled dana. Novi srpski patrijarh Porfirije ustoličen je u sabornom hramu Arkanđela Mihajla u Beogradu, a u nastupnom govoru poručuje da će raditi na uspostavi mostova među ljudima i pozvao na dobra djela u doba pandemije. Istaknuo je da će se u vrijeme kada smo izloženi duhu razdora čvrsto držati ustrojstva crkve na Svetome pismu. Također je naglasio da njegovo patrijarško služenje neće skretati stazama parcijalnih interesa ni surovljenog strančarenja i parcijalnog bavljenja politikom, dodavši kako će slijediti duhovnu misiju crkve da sabire, objedinjuje i spaja, da služi miru i jedinstvu. Predsjednik Hrvatske biskupske konferencije i zadarski nadbiskup Želimir Puljić uputio je čestitku novoizabranom patrijarhu Srpske pravoslavne crkve Porfiriju. Na početku trećeg milenija povijesti kršćanstva, Katolička crkva u Hrvatskoj, diljem Europe i svijeta, osjeća osobitu potrebu pojačati suradnju s članovima pravoslavnih crkava kojima je veže isto počelo, iste knjige i tradicija, kerigma i liturgija. A sve je to osvjetljeno Svetim pismom, apostolskom predajom i crkvenim učiteljstvom, posebice učiteljstvom zajedničkih nam prvih 7 crkvenih sabora koji govore da smo spašeni i otkupljeni krvlju našega Isusa Krista, jedinog otkupitelja čovjeka. U tom duhu poželio bih vam puninu darova Duha Svetoga, kako bi vaš rad, život i služenje bio prava radost Kristovim vjernicima. Neka vas Gospodin blagoslovi, nadahnjuje, vodi i čuva, poručio je nadbiskup Puljić. Kardinal Josip Bozanić također je čestitao dosadašnjem mitropolitu Zagrebačko-Ljubljanskom na izboru za patrijarha Srpske pravoslavne crkve. Kao kršćanin i subrat u biskupstvu, očima vjere u vašem izboru, vidim prst Božje providnosti i znak Duha Svetoga. Vaša svetosti, neka vaš izbor za patrijarha bude u prvom redu blagoslov Sestrinskoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi, stoji u čestici kardinala Bozanića. Požeški biskup Anton Škvorčević u svojoj čestici Porfiriju Periću kazao je kako je uvjeren da će novi patrijarh u svoje poslanje ugraditi i iskustvo 7-godišnjeg djelovanja u hrvatskom glavnom gradu Zagrebu. Uvjeren sam kako nećete ni dalje dopustiti da nam prošlost oduzima sadašnjost, nego očišćenim pamćenjem, istinjući ljubavi, promicati praštanje i pomirenje, napisao je biskup Škvorčević. I vrhbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić uputio je čestitku patrijarhu Porfiriju Periću, u kojoj među ostalim navodi: u ime svih nas biskupa iz Sarajeva, Banje Luke i Mostara izražavam otvorenost za razgovor i suradnju na slavu Božju i dobro naših vjernika i svih ljudi.
Tradicionalna korizmena akcija Zadarske nadbiskupije ove godine namijenjena je za pomoć stradalima od razornog potresa na području Siska, Petrinje i Gline. Vjernici Zadarske nadbiskupije već su se i prije ove akcije, odmah nakon potresa, uključili u davanje donacija za stradale u Sisačkoj biskupiji. Ovo je dodatna pomoć. Odlučili smo uz ono prethodnu pomoć dati svoj obol u pomoć i iskazivanju dijela milosrđa, ljubavi prema potrebnima koji su, evo, naša braća i sestre u Kristu, koji su izgubili, ne bih rekao kuću, nego izgubili su svoj dom, jer to je njihov dom gdje oni osjećaju svoju toplinu, svoje zajedništvo. Mi obično promatramo ruševine, zgrade, misleći da to je kamen, beton, no to je nečiji dom. Na uključivanje u korizmenu akciju potiče i zadarski nadbiskup Želimir Puljić. Tim je povodom uputio i pismo župnicima, općinama i gradovima, školama diljem Zadarske nadbiskupije u kojemu poručuje: potreseni događajima razornog potresa koji su pogodili stanovnike Siska, Petrinje, Gline i okolnih mjesta, pozvani smo kao kršćani na solidarnost i blizinu najpotrebnijima. Pomoć i suradnja, osobito bratska ljubav, potiču nas da u ovom teškom trenutku suosjećamo i iskažemo blizinu najpotrebnijima u Sisačkoj biskupiji. Ulazeći u sveto korizmeno vrijeme, vrijeme koje je na poseban način obilježeno postom, pokorom, molitvom, dijelima ljubavi i milosrđa, dakle ulazimo u jedno vrijeme koje nam i samo predstavlja svetih misa ovog korizmenog vremena govori kako je i post pokora i molitva i odricanje izraz naše unutarnjeg obraćanja. I već dugi niz godina naša Zadarska nadbiskupija u ovom korizmenom vremenu provodi korizmenu akciju u svim župama naše nadbiskupije, samostanima, školama, institucijama, među ljudima dobre volje, po pojedinom nakanom. Uvijek su te korizmene akcije nailazile na jedan veliki odaziv ljudi, prelazile su granice pomoći i izvan naše domovine, u misijama, dalekim zemljama, u bolnicama, školama, izgradnji škola. Svi koji žele sudjelovati u akciji neka svoj prilog dostave u župni ured ili uplate na žiro račun Zadarske nadbiskupije s naznakom pomoć nastradalima u potresu na području Sisačke biskupije. Broj žiro računa nalazi se na svim plakatima diljem Zadarske nadbiskupije i na web stranici Zadarske nadbiskupije. Pozivam i ovom zgodom sve ljude da se odazovu ovo lijepoj i plemenitoj akciji i tako, evo, idemo prema, radosno prema svetkovini i otajstvu naše vjere, svetkovini Uskrsa. Bile su to vijesti koje su obilježile današnji dan. Ostanite dalje uz program Laudato Televize i do našeg sljedećeg susreta. Želimo vam svako dobro.